Draga dječice, dobar večer. Nadam se da ste spremni za spavanje i da ste spremni za priču za laku noć. Danas sam za vas pripremila jednu priču koja se zove Sebični div. Evo ga tu na slici u jednoj od mojih najdražih knjiga za djecu. Pa krenimo. Sebični div. Jako davno je u dalekoj zemlji živio jedan div koji je imao prekrasan vrt. Vrt je bio prepun šarenog cvijeća, a svuda okolo lepršale su ptice i leptiri. Gotovo je sličio čarobnom vrtu. Čim bi div negdje otišao, sva seoska djeca bi se okupila u njegovom vrtu i igrala. Jednoga dana div se vratio kući. Jako lošeg raspoloženja. Vidjevši djecu u vrtu, jako se razljutio. Zavikao je: bježite iz mog vrta, a djeca su u strahu rastrčala se svako na svoju stranu i pobjegla. Zatim je div svoj vrt okružio visokim zidom, kako više nitko ne bi mogao ući. Ali tada se dogodila jako čudna stvar. Kada je došlo proljeće, ni ono nije moglo ući zbog visokog zida. I cijelu je tu godinu u vrtu sebičnog diva vladala zima. O, kako je to ružno bilo! Sve biljke, sve životinjice koje bi se trebale na proljeće probuditi i ljeto nisu. Tako je bilo sve tužno. I div je bio jako tužan. Bila je to za njega duga zima. Uopće nije znao da je izvan njegovog vrta već proljeće. Najednom je začuo prekrasnu glazbu. Dotrčao je do prozora i iznenadio se ugledavši malog dječaka kako trči kroz njegov vrt. A s njime su se veselile i ptičice i leptiri. Nije mogao sakriti zadovoljstvo divu. Istrčao je van i vidio dječaka kako se s mukom pokušava uspeti na stablo. Stablo je bilo golo i suho. Div je nježno podignuo dječaka i čim su dječakove ruke dotakle stablo, ono se naglo vratilo u život. I zamislite, napokon je u divov vrt stiglo proljeće. Div je uvidio da je jako pogriješio. Maljem je srušio cijeli zid koji je prije godinu dana sagradio. Mali dječak ga je promatrao sa smiješkom na licu. Bio je zadovoljan. Ipak, sva druga djeca su se još uvijek bojala diva i pobjegla su ugledavši ga onako velikog diva. Pozvao ih je natrag i rekao im: djeco, nemojte se više bojati. Ovo je sada i vaš vrt. Ubrzo su se sva djeca ponovno vratila u vrt. Div ih je sada jako zavolio i satima bi se igrao s njima. Svaki dan nakon škole djeca bi dolazila kod diva, ali nikada više nije vidio dječaka koji ga je promijenio. Pitao je svu drugu djecu za njega, ali ona su rekla da ga nikada prije nisu vidjela. Puno je godina prošlo i div je toliko ostario
da se više nije mogao igrati sa djecom, ali je zato volio sjediti i gledati ih kako se igraju u vrtu. Jednoga je dana odlučio sjesti ispod onog istog stabla koje je jednom davno dodirnuo onaj nepoznati dječak. Stablo je bilo prepuno bijelih cvjetova. Grane su mu bile zlatne, a na njima je visjelo srebrno voće. Pod stablom je ponovno stajao dječak. Smiješeći mu se gledajući ga, da li je to zaista on. Pa gdje si bio? Povikao je div i pohitao mu u susret. Tražio sam te. A dječak se nasmijao i rekao divu, jednom si mi dopustio da se igram u tvome vrtu. Danas ćeš ti sa mnom poći u moj vrt, a to je raj. Toga poslijepodneva, kada su djeca istrčala igrati se, pronašla su diva kako mrtav leži pod stablom, potpuno prekriven bijelim cvjetovima. Ali div je bio star i trebao je poći na bolje mjesto, u oblake. A pouka ove priče je da sreća znači i davati i primati. A ako to ne razumijete, pitajte mamu, taktu, baku, djeda, nonića, nonu, šta bi to trebalo značiti. Oni će vam već pojasniti. E pa, draga djeco, želim vam laku noć.